Na prvi pogled osječke ulice izgledaju uredno i čisto, no koliko god se djelatnici Unikoma trudili, crne, ružne mrlje na javnim površinama zbog nedostatka kulture pojedinih sugrađana svakodnevno niču. Taj je problem imao i Singapur, priča nam arhitekt Bruno Rechner, koji je tamo boravio na Svjetskom festivalu arhitekture. Gume za žvakanje, kaže, doslovno su prekrile njihove ulice, sve dok nisu u potpunosti zabranjene. Imali su dosta problema sa žvakačim gumama, doslovno su ih ljudi bacali od parkova, od trgova, ulica, lijepili su ih svagdje po stolicama u restoranima. I u jednom trenutku su morali promijeniti sve koševe za otpatke u gradu. I onda njihov predsjednik, sigurno da je Singapur grad država, njihov predsjednik odlučio doslovno zabraniti žvakače gume i donio je zakon o zabrani žvakačih guma, tako da vi kad dođete kao stranac tamo ili domaći stanovnik, uopće ne može kupiti žvakaču gumu u trgovini. Da ne bi bilo zabune, turisti koji posjećuju Singapur već u avionu dobiju obavijest o zabrani korištenja žvakačih guma. Za prekršitelje su predviđene sankcije. Ako vas uhvate da ste slučajno bacili žvakaču gumu, dobijete kaznu između $500 do $2000 i odmah vam komunalni redar i policajac uruči metlu i morate pomesti cijelu ulicu. Ja znam da je to drastičan primjer i da to nije nešto što je moguće preslikati svagdje, niti smatram da je to baš ispravno. Vlasti u Hrvatskoj, pa tako i u gradu na Dravi, nisu otišle tako daleko, no svjesni su ovog problema koji ne samo da narušava izgled javnih površina, već i dosta košta. Osijek će uskoro imati jedan od najljepših trgova u zemlji, Trg Slobode, pa se u gradskoj upravi nadaju da će ga građani primjereno čuvati. Nećemo kao na istoku zabraniti žvake, ali svak slučaj je stvari osobne kulture gdje će neko baciti žvaku. Ovaj trg će biti vrlo zahtjevan za održavanje, prema tome, evo, i prije otvaranja apeliram na sve one koje imaju žvakaču gumu da primjereno i odlože u koševe kao i po drugim trgovima. Ovo je trg svih nas, ne moj ili ne naš trg, nego svih nas. Koliko budemo održavali, koliko budemo se korektno odnosili prema njemu, toliko će nam oni trajati. Kažem, apeliram da što se manje lijepe žvake okoli, da ih bacamo u kante za otpatke. A njih ima na svakom koraku, uključujući i pametne kante koje su predviđene upravo za žvake i opuške, pa izgovora za bacanje smeća po ulicama zaista nema.